Mnogi stanovnici Hrvatske već ne mogu kontrolirati svoje osjećaje. Gradovi su puni radiomagnetnih zračenja koje svima mijenjaju emocije. Jaka radiomagnetna zračenja mijenjaju emocije kod stanovništva. Znači, mnogi građani više nisu u stanju ni kontrolirati svoje emocije, a mnogi drugi ni svoje razmišljanje ni ponašanje. Jer mislim da nam je vlast kategorija super nacistom vlada i vojska već u kategoriji super ludi ili beyond madnessom. Nego mislim da cija i vojska vježbali kako radio valovima mijenjati psihička stanja stanovništva. I naša hrvatska vlast je već u kategoriji super ludi, super madness. A osim toga, točno je da mnogi stanovnici uopće ne znaju ni razmišljati, a ne kontrolirati svoje emocije. Sumnja se da ima puno takozvanih oduzetih koji nisu u stanju ništa normalno ni uspješno raditi. A broj Hrvata koji ne znaju ništa normalno ni uspješno raditi i opet onak popriličan, ima njih par desetaka tisuća. A znači onda može biti da to ima veze s tim što u Hrvatskoj vladaju samo luđaci i u vladi, i vojci, i policiji.